Tereza, vi ste sagradili novu kuću, obnovili ste kuću koja je takođe spaljena bila. Da, to je kuća, na tom mjestu je stala jedan ljetnikovac Dubrovačke plemičke obitelji Kaboga. O tome svjedočiva mala crkvica, tu kapelica, koja je jedina ostala čitava, naravno devastirana, bez ičega, ja se to posvetila mom ocu. I oltar je zapravo jedina slika koja je ostala čitava iz moje kuće, a to je baš upravo slika Svetog Antuna koja je visela iznad kreveta mog oca i cijeli svoj život se nije sjećam. I danas je tu. A kuća je bila spaljena 1806. godine. To je godina pada Dubrovačke republike i prodora Napoleonove vojske, ali isto tako i prodora od strane Crne Gore. Crnogorci potpomognuti, ne znam koji kakvi Crnogorci, ali potpomognuti Rusima premarširani su i te sudbonosne 1806. godine kroz Konavle, učinivši isto ono što su učinili 1991. i došli su čak do Dubrovnika i tamo spalili nekoliko gradskih palača. Ta obitelj Kaboga doživjela je moju sudbinu. Bili su istjerani, bili su opljačkani i kuća je bila spaljena. Ja sam došla na to zgarište jer sam tražila nešto bliže u selu i meni je palo na pamet da obnavljam nešto što bi me previše posjećalo na nekakve sretne dane. I jednostavno po prirodi nisam mazohistički raspoložena, jer sam ne, to neću. Idem nešto bliže selu, jer ova je bila udaljena dosta. I ne znam samo kako su je pronašli. Ja sam objašnjavala mojim prijateljima po 100 puta, koji bi već bili, po 5 puta bili kod mene, po 6. put sam imala ponovno crtati plan kako doći do kuće. A oni su je vrlo brzo pronašli. Mora da im je neko pomagao, ne znam, ni mi jasno. U svakom slučaju, ja sam došla na ovo zgarište, moj prijatelj me je doveo na ruševinu, ne znam zgarište, viš zgarište je davno bilo. To je bila ruševina. Evo ovaj zid koji ovdje vidite, taj zid je bio obrastao bršljan pa se držao malo. Ne, nije taj zid. To sve je trebalo biti srušeno, jer kad sam taj bršljan, kad smo mi skinuli taj bršljan, samo se je rasulo kamenje. Naime, kuća kako je gorila, tako je taj kamen postao porozan. On nije mogao biti iskorišten za fasadu, on je mogao biti samo iskorišten za neke unutarnje zidove koji nemaju tu važnost. Ali su temelji? Temelji su novi. Novi. Novi su temelji jer su ti temelji bili dosta krhki, gradnja onda naravno se ona tako planila. Planila je zato što je imala drveni pod ko se onda tako gradi. Ali kad sam ja vidjela kapelicu, kuća me nije toliko fascinirala, odnosno ono što je ostalo od nje, to je bilo ko babini zubi, to je bilo ništa. Ali kad sam ja vidjela kapelicu, ona se rekla, Bože moj, ovo me je ruka sudbine dovela ovdje. Ova kapelica bit će dom mom zaštitniku, onom istom Svetom Antunu koji me spasio u Cavtatu i onom istom Svetom Antunu čije ime je moj otac, moj pape nosio. I ja rekla sam, ba suočit ću se sa svim problemima u životu, sa svim kreditima, svim novčanim groznim problemima kroz koje sam prolazila, kroz koje još uvijek prolazim, ali ja ću to učiniti. I ja sam danas ponosna na ovo što vi vidite ovdje, ja sam svojim rukama sama to učinila sa pomoći samo arhitekte koji je bio tu i dvojicom prijatelja iz sela. Ali ja sam bila ta koja je vodila radove, ja sam bila ta koja je vodila disciplinu, ja sam bila ta koja se borila protiv onih koji nisu poštovali disciplinu. Trajale su pune 2 godine su trajali radove. Interijer cijel je moja izmišljotina. Volim se baviti interijerima, volim. Ovi hrastovi su ovdje ostali, svi krasni stoljetni koji bi mogli pričati. Opet je tu šuma, mogu tako reći. Je šuma koja je čarobna kad je ovako gledate, ali onda idemo malo na ovak, malo vedrije teme. Ali recimo kad se pojavi ljeto, onda počnu, evo sad je već su puno peludi, što govori da će jako puno biti žirja ove godine. A kad ima žirja i peludi, onda ima i gusjenica. To su one drage, male životinice zelene koje tako, ako ja postavim slučajno tu kakav stol, tako rado baš ateriraju na stol.
I vrlo su neugodne. Ima ih po zidovima, ima ih svugdje, svugdje. Ja ih moram metlama, šmrkovima, svim mogućim načinima. Nema spasa. A kad počne žir padati, gospe moja, onda se trava ne vidi. Recimo, ove zime imala sam sreću, nije bilo tako puno. Iako je i to puno. Nekada su seljaci kupili taj želut, kako konavljani kažu, i to su dali svinjama. Tvenac, sad neće niko, sad je ovo ravno, ali tu vam je ravno, tu možete lijepo pokupiti. A, ko će to? Ako dobro, onda ću morati ja. Ali vi šumu volite, da? Ja obožavam. Volite prirodu? Dosta sam ih prorijedila, bila je tu još gušća šuma, međutim, ovo je, ali masline, na masline sam ponosna, imam jednu, dvije, tri i ova četvrta, tu jedva se vidi, ali ona je već prodala iz izgorjenog panja, ona je nikom, maslina je vječna. Ja se sjećam onih divnih maslina, gdje su ona tamo prema, od Budve prema Ulcinju, jel da? Oni stare, prekrasne masline. Ona je ova jedna moja stara podsjećana, te naravno one su puno ljepše i starije možda i bujnije. Ali ova moja mi je draga, ostavila se mi takvom kakva jest. Ali ja sam prošle godine imala, vjerovali ne, 40 kila maslina na njima. Pa dijelila po selu. Meni je, ja ovih dana, u stvari juče i danas, posmatrao sam ljude u konavlima, izuzetno su ljubazni, u Dubrovniku također. Ovaj dio Hrvatske neopisivo lijep i sad mi je potpuno jasno zašto vi volite da pjevate o konavlima. Je, konavlje su poseban jedan kraj, ima neku pitom ljepotu. Prekrasne su konavle, ali vjerujte mi, ja moram reći usporedbu sa ljepotom Crne Gore. Crna Gora ima isto jednu nevjerovatnu ljepotu. I upravo u toj ljepoti, to je ono što mene kao umjetnika, mene kao fantasto, mene kao vagu koja lebdi u nekom svemiru i zamišlja svijet, crta u najljepšim bojama. Uvijek sam mislila, Bože, ma kako u toj ljepoti, kako u toj predivnoj ljepoti i u onim planinama divnim i u onim kanjonima. Tare i u onom prelijepom moru, onom Svetom Stefanu, onim divnim plažama, onom zalazu sunca koje neću nikad zaboraviti. Mislim, kako je moguće da se tamo može roditi neko ko hoće čini slovo? Sanja, more što s nebom se slaja, u žeglju zemlju mog kraja i napušten dom. Sanja, ribarske svijeće u noći, maravu crnu što kroči po kamenu tom. Vjetar donosi smora i pjesmu igale bakrik, srce prepuno je sjećanja tih. Pamtim maslinu staru, svoj kutak u sjeni uz nju, sretno djetinstvo se vraća u snu. U prošlost se vraća, teška besjena, zagrljaj more i stjena.